Poslovne zone Petrinja zajedno s gradom Petrinjom i koordinacijom udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Petrinje i Sisačko-moslavačke županije pridružile su se obilježavanju današnjeg tragičnog povijesnog datuma u sklopu rujanskih dana sjećanja na 1991. godinu. Zahvaljujem vam svima na dolasku i još jednom zahvaljujem vam na strpljenju. Promocijom pjesme i video spota Most autora Gorana Brebrića nastojali smo doprinijeti obogaćivanju programa Dana sjećanja s ciljem da se ne da u zaborav ono što se nikada ne smije zaboraviti. Prije svega, sjećanje na sve poginule i nestale, na stradanja naših građana i grada, kao i na povijesne činjenice i istine o Domovinskom ratu kao obrambenom ratu. Podsjetimo. Jaki napadi na grad zrakoplovima Jugoslovenske narodne armije počeli su na današnji dan 21. rujna 1991. u prijepodnevnim satima. Posebno je gađan most na Kupi. Tenkovi JNA s položaja iznad Češkog sela otvorili su vatru na položaje Hrvatske vojske u Moščenici i Petrinji, a navečer su vođene jake borbe oko Kupskog mosta prema Brestu, kada su branitelji prema zapovjedi bili prisiljeni prijeći most i organizirati obranu na lijevoj strani Kupe. Pod jakom pješačkom vatrom 21. rujna navečer iz grada su se povukli hrvatski branitelji. U 18 sati i 30 minuta Petrinja je pala u ruke okupacijske Jugoslavenske narodne armije i srpskih paravojnih postrojbi, dok su Petrinci otišli u progonstvo diljem Hrvatske. U ovoj novo obnovljenoj gradskoj munjari, kao jednom od simbola nove budućnosti Petrinje, kao i svakog Petrinca, i to kao svog na svom, večeras ćemo predstaviti pjesmu Most, kao i video spot za nju, autora Gorana Brebrića, koji je napisao tekst, otpjevao pjesmu, uglazbio, te snimio i montirao spot. Zato će naši sugovornici večeras ovdje biti upravo sam autor Goran Brebrić. Dobro večer, Gorane. I gospodin Zoran Filipović Zoro, profesionalni fotograf i pisac. Dobro večer. S nama je večeras trebao biti i naš Petrinjac, akademski slikar Davor Žilić, kojeg ćete kasnije vidjeti u spotu. Međutim, evo, zbog obaveza nije mogao doći. A sad, evo, prije nego što zapravo vam budemo pustili spot, da ga vidite i da čujete pjesmu, zamolila bih autora Gorana Brebrića da nam ispriča svoja sjećanja na taj zapravo teški crni 21. rujna 1991. Taj 21. nama je bio kao i svaki napad u stvari na grad, jer spominju se tri napada, 2.9., 16.9. i taj konačni 21. kad je Petrinja pala u ruke neprijateljske vojske. Mi smo u stvari tih dana bili klinci od 19 godina koji smo uzeli puške u ruke i nama je to bilo neko novo životno iskustvo, jer smo živjeli životom običnih 19-godišnjaka, čak je među nama bilo i maloljetnih branitelja koji su imali 16-17 godina, koje smo uvijek neka skrivali za sebe, a mi smo kao iskusniji, a nismo ni mi ni oni znali u stvari što trebamo raditi. Kad je to sve počelo, mi smo uzimali te vruće gelere, nismo znali da su vrući, pa smo se opekli na toga. Na to znači nismo imali nikakvog iskustva, ali smo kroz te naše nekakve male čarke do stvarno ozbiljnih uličnih borbi po Petrinji stekli improvizirano iskustvo ratovanja. Što nam je bilo, kažem, mi smo odrasli za jedan dan. Stvarno smo odrasli za jedan dan gdje smo uzeli prave puške, više se nismo igrali po vrtovima rata, nek smo uzeli prave puške i nakon svih tih masakara koji su se događali po Banovini, vidjeli smo da nemamo posla sa nekim običnim vojnicima, nego da imamo posla u principu sa zvijerima koji masakriraju civile, koji pale sela i uništavaju sve pred sobom, pa došli su i do našeg praga. Mi smo odlučili u stvari uzeti puške i braniti svoj prag.
Ali si svakako bio jedan od onih koji je među zadnjima izašao iz Petrinje. To je teško reći ko je zadnji izašao iz Petrinje. To je, mislim, uvijek je najgore govoriti prvi i zadnji. Govoriti zato što smo mi izašli i ulazili nekoliko, 3, 4, 5 puta, s tim da su se dečki iz Tigrova povlačili čak do sredine 10. mjeseca iz Petrinje, koji su nisu poznavali ovaj kraj, pa su lutali po šumama, čak neki po gradu, gdje ih četnici nisu skužili jer nisu imali oznake na sebi. Tako da, ko je prvi ušao za Oluju, a ko je zadnji izašao iz Petrinje, to je, šta bi bilo kad bi bilo, o tome je bolje ne govoriti, jer nikad ne znam, Petrinja nije tako baš mala, ali kažem, mi smo ulazili par puta u grad i nailazili tih zadnjih puta na jak otpor, pogotovo kod današnjih Plodina, recimo Pona Birtija Zagreb, Petrinjci to znaju gdje. Tu su već tenkovi prošli i tu su bili stvarno žestoke borbe. Tu nije bila neka zafrkancija prepucavanja, nek tu je baš bio pravi fajt, što bi mi ratnici rekli. I onda smo vidjeli da više nema šale, stvarno njih je zaista bilo puno. Imali su tehniku, vidjeli smo danas u veteranskom centru kad su krenuli sa vile. Oni su imali više tenkova nego što je nas bilo u gradu. Tako da praktički nismo imali šanse, ali mislim da smo imali više oružja da bi se duže držali i da bi nas više poginuli. Jer smo imali nekakvu svoje između ludosti i hrabrosti. Jer smo ipak bili klinci, nismo razumjeli stvarnu opasnost toga. A taj 21. većina Petrinjaca je prešla preko Kupskog mosta i to je bio kraj sa zadnji susret sa gradom, pogotovo kad je taj most pao. Taj dan kad je pao most je razdvojio fizički dvije obale, a razdvojio je ljude koji su prešli preko mosta od svog grada. Zoro je napravio jednu prekrasnu fotografiju koju nažalost nisam mogao ukomponirati u spot. Fotografija je nastala sa mosta gdje Petrinja gori, znači Petrinja je slikana u noći gdje kompletan grad gori. Mi smo ostavili grad nekome koga je zapalio i ubijao. Petrinja ima koliko 7-8 masovnih grobnica. To je sve što su oni ostavili za sebe u tom gradu. A pjesma Most. E sad nam to reci, molim te. Uskoro ćemo je pustiti pa će shvatiti svi zašto te to pitam. Je li ona nastala u jednom onako, u jednom uzletu, u jednom emotivnom dahu, nazovimo ga tako, i da li su to blicevi tvojih sjećanja? Ono što gledamo u spotu. Pa blice i mojih sjećanja i blice i mnogih Petrinjaca. Ja sam našem jednom starom Petrinjicu, gospodinu Mati Stanešiću, sam radio jedan intervju s njim za Petrinjski vremeplov. Kad smo to sve završili kod Valentina Valenta, rekao sam mu: "Stric Mato, da vam pustim jednu svoju pjesmu." A već je bio na odlasku, žurilo mu se u godinama i kaže: "Aj baš ako moraš." I onda sam mu pustio tu pjesmu. Još nije bio master gotov, još je bila onak, što bi se reklo, u nekakvim dijelićima, i sad on je čuo pjesmu Zastavu i minuta šutnje je bila. Valentino i ja smo ga gledali i kaže on: "Čuj mali Brebrić, vratio si me na pola mosta 91. I tu sam znao u principu da će ta pjesma ući u srca naših Petrinjaca i svih onih ljudi koji su morali otići sa svojih pragova i ostaviti svoj dom. Prešli oni preko nekog mosta ili ne preko mosta, ali mogu slobodno reći preko nekog zamišljenog srušenog mosta gdje nisu mogli naći doma. Mislim da je vrijeme da sada pustimo spot. Pa evo, mislim da ćete se i sami uvjeriti da je zaista onako, oduzet će vam dah emotivno. A koncentracija napada bila je oko obilaznice u Radićevoj ulici i predjelu oko bolnice, te već spomenutog mosta na Kupi. Kao na nekom
novom početku. Taj dan zaspao je grad, sam u tišini bez molitve moje. Na njeg je pao crni mrak, od toga dana više nema boje. Tog dana kad je pao most, moji su prsti dotaknuli rijeku. S ove sam strane bio gost, kao na nekom novom početku. Što sam rekla. Da, kažu, kako će se ljudi ponašati kad završi spot? Da li će pljeskati ili... Ili će imat knedluge. Ili će biti, ili će biti... Ili na mojim koncertima sam navikao da svi plaću. Tako da... Ne, mi ćemo ostati ponosni, nećemo plakat, ali ćemo ti čestitati svi što si ovu pjesmu, evo, dao u javno, što je nisi ostavio sebi za svoju privatnu kolekciju. I možemo sad reći grada ima. Grada ima i uvijek će ga biti. Snašla nas je još zla nakon toga, ali evo, opet smo tu, sve blistaviji će biti svakako i ne može nas ništa uništiti. Pa ne može. Da? Mi smo prekaljeni, neuništivi i gore ne hvala ti. A sad ono što svakako želim spomenuti je, evo, imaš sina, Dino Brebrić. Dino nam je u spotu koji je isti Goran. Dino je isti Goran otprilike u tim godinama. To sam saznala i ovo vam ima još jednu zanimljivu priču oko Dine u spotu, a to ćeš ti, molim te, reći. Da, reći ću sad kako je Dino u stvari, objavio sam jednu fotografiju na Fejsu iz 88. To je neposredno prije koncerta Azre u Sisku.
gdje su svi rekli, pa je to Dino? Pa rekao, nije Dino, nek sam ja na fotografiji. Gdje je on bio od koncerta Azre, mislim, a Davor Miholjević Miha, koji je ravnatelj druge osnovne, je stavio kraj mene. Znači, mi smo bili klinci, ono, znači, on izgleda isto što ja nisam nosio bradu, nije brada tad bila popularna. Kako kome. Da, kako kome i kako na kojoj strani. Ali, ovoga, i onda sam mu rekao, pa budeš glumio u spotu, to su bile muke i ježove, onda s njim, pa kak ću ja, pa ovo, pa ono. Na kraju smo se ipak dogovorili da hoće glumiti, u stvari mene u tom spotu, on bi trebao glumiti mene u tom spotu, a ja sam našao na tavanu svoju uniformu iz 91. Znači, ovo je uniforma moja iz 91. gdje piše ono polu okruglo policija, ali mi više nismo znali, jesmo mi policija, ZNG, to se sve razmiješalo tad u tom. Čak sam nabavio od dečki iz Airsofta, od Marija Vujića, pušku u 5.45 kako sam ja nosio 91. Znači isto, s tim da sam ove dečke kod ranca obavijestio da ću nositi pušku oko mosta da ne dižu gore intervento, da sam ipak ja ovoga tamo, da ćemo snimati spot. Spot je u stvari, kako je to krenulo, kako imamo taj Goran Brebić and Loras band, ja uvijek snimim pjesmu na mobitelu, onda me zafrkava, evo gospodin Mario Augustić iz benda je ovdje, inače pjevač u Klapi Kolapjani. Dođemo na probu i ja njima pustim na mobitelu pjesmu, kaže, pa imaš studio doma, snimaš na mobitelu, pa tak mi je brže, jer dok ja sve spojim, onda zaboravim. I onda su Dora Lureković i Laura Sučec rekli, ne, to ćeš ti otpivati, ne mogu ja to. Na kraju su me natjerali da ja otpivam tu pjesmu i onda sam došao na ideju da ću ja to snimiti, zamolio sam svoje kolege iz Damirovog Django grupa, Paula Kempa i Brunu Urlića. Pao je svirao klavir, Bruno svirao violinu i ja sam to otpio konačno kod sebe u studiju i to snimio i ovoga, napravio tu produkciju gdje mi je pomogao profesor Marijan Jakić koji je od našeg Damira Kukuruzovića veliki prijatelj još i Soulfingersa, inače veliki producent. A što se tiče spota, znači tražio sam fotografije mosta. Ne smijem sve reći ni gdje sam ih tražio. I slučajno imali smo promociju monografije Bojne Frankopan, ugledam fotografiju u Karlovcu Kupskog mosta. Ko je ovo slikao? I sad mi kaže čovjek, pa kaže, to je jedan naš kolega, ovo ono, mogu vam dati broj. Ja nazovem i moj prijatelj se javi, kaže, dođi samo stepenicama ispod, ja sam ispred zgrade. I tu smo se upoznali, čovjek je jedan od 20 najboljih fotografa na svijetu, a on će se sam predstaviti za koga je sve radio i što. Bio je ovdje u Petrinji, ima famozne fotografije Petrinje, stradanja Petrinje, od staračkog doma do crkve Svete Kate, Svetog Lovre, znači kompletno grada, one lutke što je obišla svijet, fotografija koja stoji na ovoga, na križanju kod starog hotela. Ja sam mu rekao, pa ja sam izvadio tu lutku iz tekstila, podbočio sam je sa dvije cigle, da četnici svaki dan pucaju u nju, oni su mislili da neko stoji, u stvari to je lutka iz tekstila, ona žena što stoji onak izvrnute ruke. Svi su mislili da je to žena, to je lutka plastična koja ima milion metaka u sebi. Tako da hvala ti, Zorane, što smo ovoga, kažem ja, Bog uvijek stavi nekog čovjeka na put da možemo napraviti nekakvu lutku. I lutku, da, jedno ovako. Ja mislim da vam se spot svidio, da je došao do vas, svakoga je vjerovatno doživio na svoj način. Zorane, ja bih svakako rekla da vam se u ime svih Petrinjaca zahvaljujem na fotografijama koje ste napravili i ono što vjerojatno zanima sve nas, niste Petrinjaca, ali ste se u to vrijeme našli u Petrinji. Pa baš u to vrijeme, što vas je nanijelo u Petrinju i otkud vam uopće snaga, hrabrost, želja snimati takve fotografije i mislim logično je da čovjek ima strah. Vi ste do zadnjeg. Da. Pa što ću vam reći kad je krenulo ovo sve, ja sam otišao generalu Špegalju i rekao sam da se stavljam na raspolaganje, da želim ići u rat kao i Goran, kao i mnogi drugi. A on me pogledao onako, rekao, ti si lud. Ti si lud, kaže, ja moram s tobom još dvojicu da te prate, tamo da ne stradaš odmah. Kaže, idi tamo, radi
kakva puška nije puška za tebe, idi radi ono što najbolje znaš, to će nam najviše pomoći. Tako da je on na neki način osvijestio tu moju ulogu u Domovinskom ratu. Kako sam se našao tu na Banovini, bio je u to vrijeme kroničan nedostatak slike. Svi su govorili o ratu, ovo, ono, ali nitko nije imao sliku. Ja se sjećam, sjedio sam sa grupom novinara sa Hrvatske televizije i drugih naših novinara u Zagrebu i tak pričalo se, nema slike, rat se vodi, a nikakve slike nema. Ja kažem, ja ću sutra donijeti sliku. Gdje je najgore, kaže, selo Dragotinci, tu Petrinjski kraj, kaže, stradalo je, to je, mislim, bio 7. mjesec. Rekao, ja ću sutra donijeti slike iz Dragotinaca. I bila je oklada u nekakvu večeru, ručak, ja se ne sjećam. Ja sam došao tu u Petrinju, u policijsku stanicu, pitao sam kako do Dragotinaca, uputili su me tamo, ali kad sam došao do naše zadnje barikade, rekli su sad dalje kao je nesiguran teren, jel? Onda sam ja tu ostavio auto u nekakvom štavlju. Skinuo sam sve sa sebi, bio je ono vrući ljetni dan. Pogurao sam te moje kamere, objektive u široke hlače koje sam imao, filmove u čarape. I krenuo sam put, samo su rekli ideš ravno i kroz neko vrijeme ćeš doći tamo. Ja sam znao da oni bi me morali gledati, moraju. Ja sam tamo mlatarao, onda sam glumio nekog luđaka, mlatarao rukama, pjevao nekakve operne arije i ne znam što sam sve, i sve glasa, tako da me čuju. Zašto me nisu ubili, to ostaje pitanje. Ušao sam u Dragotince, tamo sam našao nekoliko ljudi koji su još preživjeli. Snimio sam tamo taj materijal i na sličan način sam izašao. I to večer na Hrvatskoj televiziji u Dnevniku su bile te fotografije, maltene prve fotografije rata Domovinskog. Tako onda sam na neki način postao blizak, upoznao sam ljude ovdje i neke branitelje, Odred Zebri. Tako da sam ja tu bio jako puno i kad je Petrinja padala, ja sam bio tu, ovo što Goran kaže, taj snimak Petrinje u plamenju. Nije gorila jedna Petrinja, gorile su dvije Petrinje, jer ja sam to snimao s mosta. Gorila je stvarna Petrinja i odraz Petrinje u vodi. Tako da je to na neki način umnažalo tu stravu, tu impresiju. Eto, Bog vas je čuvao i da. Hvala vam na svim fotografijama koje su nam ostale zapravo dokumentacija na povijesne činjenice i ono što da. Se tada događalo. Mnoge fotografije koje često vidite na portalu 53, mnoge fotografije koje svugdje vidite nisu potpisane, ali zapravo te najprepoznatljivije su upravo od gospodina Zorana Filipovića Zora. Još jednom vam hvala i vidjeli ste u spotu da je prisutan Davor Žilić, naš Petrinjac i akademski slikar. Ovdje na zidu je slika koju je naslikao, to je taj naš srušeni Kupski most. Nažalost, Davor se ispričao, nije nikako mogao večeras stići i biti ovdje s nama. Ali evo, Gorane, ti bi zapravo trebao nam samo još ukratko reći kako je došlo do suradnje tebe i Davora, kako si saznao da je on slikao srušen most. Nisam ja saznao da je on slikao srušeni most, nego sam ja razmišljao o ideji koja nije toliko jednostavna u principu, jer
To je ozbiljna stvar kad se sruši jedan most. Znači, četnici su srušili tenkom, gađajući ga sa ušća Petrinčice u Kupu, gađali su most. Znači, most, kad je pao, na početku sam rekao, razdvojio je nas od grada. Znači, to nije baš nekakav spot od dvoje mladih koji su se voljeli pa se više ne vole, nego to je sudbina Petrinjaca koja je tad bila zapečaćena padom mosta u mutnu rijeku. I dugo sam razmišljao kako bi napravio spot, na kraju sam odlučio da jedan veliki umjetnik, naš petrinjski akademski slikar Davor Žilić, bi bio odličan u toj kombinaciji da on naslika od samog početka sliku palog mosta. On je ovu sliku naslikao negdje, ja mislim, 96. Još je on bio mlad i neiskusan, došao je na obalu rijeke Kupe gdje je to područje bilo minirano, naslikao tu sliku i došao doma i pohvalio se roditeljima koji su bili zaprepašteni, pa kaže, ti si bio tamo, pa da, pa je tamo ti je minirano, pa dobro, ali sam se vratio. To je njemu bilo, znači to je ta slika koja je nastala 95. 6. I onda istu takvu sliku je nacrtao, njega nisam tehnički nikako mogao, mi se nikak nismo mogli naći. Taj spot je toliko otežano rađen da je, nismo se mogli, on stalno imao posla. Posla je onda jedan dan rekao, joj mogu sad. I onda ja sam vozio kameru i dron 2 tjedna u auto, znači i kaže on, mogu sad, i onda sam došao do njega, on je za 2 sata naslikao tu sliku. I Davor je pristao, kad sam mu pustio pjesmu, našli smo se, ono, popili smo par, neću reći kava, nego limunada, našli smo se u Opatiji, pričali o svemu kao da nismo pričali nikad u životu, naše kave su trajale po 4 sata, ono, ne samo, nismo pričali samo o mostu, nek smo pričali opće o životu, o zdravlju, o svemu, sve smo protresli, znači, na tim našim limunadama, neću reći kavama. I kad sam to snimio, onda je sad ova zadnja kiša je padala, ono, kao da živim u prašumi, nikad prestat. Znači, kamera i dron se i dalje voze i čekam Dinu da snimimo to na mostu i jedno jutro grane sunce i on kaže, ja ne mogu, pa ne mogu sad danas više, kak ne mogu, mogu sutra, nema sutra više, rekao, moramo to snimiti, a danas su svi klinci nervozni, nemaju vremena, nemaju ništa. Obukao uniformu, čizme, uzeo pušku, kaže, pa kako ću pušku nositi, pa lijepo, kako sam ja nosio, pa isto šta. Tako smo to snimili i onda kreće ta montaža. Mogu priznat da sam jedno 10-15 ovih videa obrisao i išao raditi ponovo, zato što mi se nijedan nije svidio i sad, kome god sam pustio, rekli su, dobro je ili ovo i ono, trebao bi sebe staviti u spot da pjevam u studiju, pa sam i to snimao, na kraju sam odlučio da ja uopće u principu nisam toliko bitan u tome, negdje je bitna poruka ove pjesme, da taj most u principu više nikad ne padne. Da ga čuvam, da više nikad ne padne u vodu. Da. Ako niste znali, Goran, inače, kad je malo emotivniji, često napiše pjesmu, ja ću vam sada pročitati jednu od, prije nego što krenemo kraju ove večeri i ove promocije. Ti što vidiš da te prate sjene, u prolazniku tražiš poznato lice. Bježiš u tišinu jer takvo je vrijeme. Kažeš, davno su tebe opjevale ptice. Ti koji tražiš krivca u sebi, kaznu koja nikad izrečena nije, u tvom životu više nema boje, jedino se još zastava vije. Nikada ne prođe dan koji pamtiš, san iz noći što je bila strašna, ta neka lica što smrznuta stoje, još samo dijete u tebi oslobodi mašta. Ti danju sanjaš neko bolje sutra, a noću te strah sklopiti oči. Ostavljaš svjetlo u tami, tim putem više ne želiš proći. Autograf.
Da, Goran je jako skroman, pa bi evo još jednu, može. Ova je kraća. Kovači mačeva u službi Vračeva. Organizatori pokopa za boje svog oklopa. Kupci vlastitog mira u krugu krvavog pira. Zidari prividne sreće koja dugo trajat neće. Zidovi hladnoće i glazba samoće ugasit će dan. Dakle, u trajno sjećanje i s naglaskom da se ne zaboravi nikada taj dan, početak progonstva, početak agonije grada i njegovih građana, nastala je pjesma Most autora Gorana Brevrića, Petrinjca i hrvatskog branitelja, koju smo evo večeras premijerno i vidjeli i čuli i naravno želimo je ostaviti budućim naraštajima u živo sjećanje na povijest vlastitog grada. Kad kažem živo sjećanje, onda mislim na ono sjećanje i onu upotrebu spota, recimo u odgojno-obrazovne svrhe, za što se svi uglavnom želimo zalagati. Puno je vode, kao što je rekao Goran, proteklo kupom i ispod njenog mosta i nikada ta voda ne može ponovo proći tim tokom, ali Petrinjci ne smiju nikada pustiti zaboravu. Sjećanja ostaju samo ako ih čuvamo s dostojanstvom i ustrajno. Most na Kupi nije kao što je bio, ali je most. Simbol i vječni simbol povezanosti. Petrinjcima je to most između prošlosti i sadašnjosti. Sadašnjosti i budućnosti. I za sam kraj večeras ponovit ćemo, jer kažem, nikada nije na odmet ponoviti, u rujanske dane, kad se inače u Petrinji uspijevanje petrinjskih pjesama trebalo petrinjskim brežuljcima biti brati grožđe, družiti se, veseliti se, pod jakom pješačkom vatrom 21. rujna 1991. godine stari hrvatski grad Petrinja pao je u ruke okupacijske Jugoslavenske narodne armije i srbočetničkih formacija, a Petrinjci su protjerani u progonstvo. Ne zaboravimo nikada, ovdje, na petrinjskom području, ovdje, na našoj napaćenoj Banovini, plaćena je visoka cijena. Hvala.